Evo danas smo na vladi usvojili izmjenu zakona kojim smo na zahtjev određenog dijela roditelja koji su imali smještaj dugi. Mi su morali imati obzirom na dobnu skupinu korisnika te usluga, morali su plaćati te usluge, znači na zahtjev roditelja. Evo mi smo danas usvojili izmjenu zakona koji će poslati u proceduru na Sabor, da bi se izmijenili taj zakon i tako da ne bi više niko od roditelja plaćao dnevni pogledni smještaj dugi i ostalim ustanovama tog tipa. To za proračun nije godišnje neko veliko opterećenje, ali evo kažem tim ljudima koji imaju korisnike tih, znači djecu ne znam, nije, oni će imati, bit će zadovoljni svojom uslugom. Nisu neka velika sredstva za proračun, znači iznosi 30 do 50.000 maraka na godišnjoj razini. Broj korisnika ne znam sad točno, ali kažem prema procjeni službe iz ministarstva, oni su procjenili otprilike prema ministarstvu financija da to je taj neki iznos. Znači nije opterećenje za proračun, ali kad je tim ljudima to zaista značilo, idemo u proceduru da izmijenimo zakon da bi izašlo susret.